Ako ste i vi među onima koji obožavaju da jedu voće tokom cijele godine, onda je ovo pravi video za vas. Danas vam donosimo jednostavan način čuvanja voća tokom cijele godine bez aditiva i konzervansa. Radi se o jednostavnom receptu za kompot koji se može primijeniti doslovno kod svakog voća koje volite. Mi ćemo danas da koristimo breskve i kruške jer je sada vrijeme kada ih beremo, te ih uskoro nećemo imati dostupne svježe. Ova godina je jako uspješna što se tiče uzgoja voća općenito. Tako su nam breskve i kruške dale obilje plodova i sada je vrijeme da se osiguramo i imamo ih dostupne tokom cijele godine. Na našem kanalu možete pronaći sve o uzgoju voća i povrća, o njihovim dobrobitima i najboljim načinima kako da ih sačuvate i uživate u njima tokom cijele godine. Ukoliko želite, podržite naš rad i zapratite naš kanal, a klikom na znak zvonca osigurajte sebi obavijesti za svaki novi objavljeni video. Prvi korak kod pripreme bilo koje zimnice, pa tako i ovog kompota, jeste pranje voća. Moramo biti sigurni da je voće čisto. Nakon što smo ga oprali, vrijeme je da pregledamo voće, da li je sve potpuno zdravo i da ga ogulimo. Nakon što smo svo voće oprali, vrijeme je da ga pregledamo, da li je sve potpuno zdravo, te da ga ogulimo. Sa voća ćemo ukloniti koru i sve eventualno oštećene dijelove. Ukoliko voće nije iz domaćeg ekološkog provjerenog uzgoja, plodove možete oprati u vodi u koju ćete dodati malo sode bikarbone kako bi ona uklonila sve nečistoće. Kako nam voće ne bi pocrnilo tokom stajanja, bitno je da ovaj dio odradite brzo i dok određeni dio voća ogulite i narežete na željene veličine komada, odmah ga stavljajte u pripremljene bocune i pakujte. Ove breskve možete jednostavno prepoliti i tako ih stavljati u bocune ili tegle, a također možete raditi ploške, možete raditi male kockice, kako vam je draže. Pripremljene komade pakujete u tegle, stavljate količinu koju želite. Ukoliko želite da imate nekako otprilike jednak omjer plodova i one tekućine, onda nemojte puniti teglu do vrha, a ukoliko volite više voća, napunite ju do kraja. Postupak je jednak i kod svakog drugog voća, tako da ćemo isto napraviti i sa kruškama. Oprati, oguliti i narezati na komade željene veličine. Nakon toga i željenu količinu krušaka pakujemo u tegle, to je također opet vama po ukusu koliko voća želite. Nakon toga postupak je sljedeći. U svaku teglu stavljate 2 ili 3 kašike šećera, ovisno o tome koliko slatko želite. U ovom slučaju nemojte pretjerivati sa količinom šećera jer stvarno nije potrebno jer je voće samo po sebi dovoljno slatko. Sljedeći korak je da naspemo hladnu vodu preko ovog šećera da se rastopi i sipamo ju da prekrijemo svo voće, to jest skroz do poklopca. I to je to. Sljedeći korak je zatvaranje ovih tegli. Dobro zategnete poklopac, bitno je da je čvrst i nov, da ne propušta zrak kako nam se kompot ne bi pokvario. Na ovaj način sačuvati ćemo sve dobrobiti ovoga voća, zato što nije prokuhavano i termički obrađivano. Jednostavno koristi se zdravo voće sa svim svojim nutrijentima. A najbitniji korak u ovome svemu jeste da pazite da je svo voće zdravo, jer samo jedan pokvaren ili možda crvav dio ovoga voća može vam pokvariti cijelu teglu kompota.
Ukoliko želite, možete dodati i kriške limuna ili naranče kako bi dali onu dozu citrusa i malo kiselosti. Postupak je, kao što vidite, vrlo jednostavan, a cijelu godinu će vam biti dostupno voće u skoro pa svježem obliku. Ja voće režem i odmah pakujem u tegle kako ne bi pocrnilo od stajanja. Odmah dodajem šećer i vodu te ih zatvaram. Na ovaj način možete sačuvati bilo koje voće koje vam je dostupno. Breskve, jabuke, kruške, nektarine, višnje, maline, šljive, stvarno vama je na izbor. Kada ste svo voće spakovali, dobro protresite ove tegle kako bi se šećer rastopio. Te onda pronađite lonac u koji će vam moći stati tegle da se naspe voda sve do poklopaca. Stavite na dno jednu krpu, poredate vaše tegle i naspete hladnu vodu. Nakon što je voda u loncu prokuhala, kuhate svega 3 minute i vaš kompot je spreman. Tegle izvadite na neki stolnjak ili neku deku u kojoj ćete ih umotati kako bi se one postupno hladile i proces pasterizacije je na taj način gotov. Ovo je vrlo jednostavan način kako da sačuvate voće koje volite da konzumirate tokom cijele godine. Savršeno je kao desert poslije nekog jela ili ako se lijepo ohladi i posluži, može vam to biti kao osvježavajući međuobrok. Voće će u ovom postupku sačuvati sve svoje dobrobiti i nutrijente jer nije previše termički obrađivano. Ovako pripremljen kompot doslovno vam može trajati godinama, pa ukoliko imate veću količinu dostupnog voća, slobodno ga iskoristite i možete ga trošiti cijelu zimu, godinu ili 2. Naravno, ovo vam uvijek može poslužiti i kao savršen poklon za prijatelje kojima idete u goste, jer se svako obraduje domaćim proizvodima. Naravno, o ukusu mislim da nije potrebno ni govoriti. Nimalo se ne mijenja sa ovom pasterizacijom i kao da jedete svježe voće, a pri tome još je i slađe. Što se tiče dodavanja šećera, on je ipak neophodan kako bi ovo bilo kvalitetno. Od 1 do 3 kašike je sasvim optimalno. Kao što sam rekla, ova godina je bila vrlo uspješna za uzgoj voća, pa se nadam da ste sljedeći naše savjete o uzgoju i voća i povrća i vi imali uspješnu sezonu. Voće je nešto što je najbolje i najkvalitetnije za našu ishranu, pogotovo ako se koristi ovako svježe. Postoji mnogo načina za sačuvati voće i povrće tokom zime i mi se trudimo da sve naše savjete i recepte podijelimo sa vama. Ovo je stvarno najlakši način da sačuvate sve dobrobiti voća, a pri tome da ono i dalje ostane zdravo i hranjivo. Šećer je u ovom receptu neophodan kao neki oblik konzervansa, a ukoliko ne smijete konzumirati previše šećera, nakon otvaranja jedne staklenke ovog kompota izvadite slobodno količinu koju želite pojesti i razrijedite ju sa malo vode. A ono što vam preporučujem dok su još uvijek ovi topli ljetni dani jeste da ovaj kompot ohladite na sebi ugodnu temperaturu i osvježite se sa zdravim voćem. U ova izazovna vremena stvarno mislim da je vrijeme da se okrenemo prirodi i da probamo što više toga uzgojiti sami. Nije neophodno da imate neku veliku količinu zemljišta, bašte ili prostora, jednostavno možete uzgojiti određene biljke na malom prostoru ako dobro isplanirate.
Cijeli smisao ovog našeg kanala i ovog rada jeste da sa vama podijelimo što više mogućnosti, dobrih ideja i savjeta kako da se hranite zdravo i sami uzgajate ono što jedete. Mnogi su prepoznali naš trud i rad i hvala vam na tome, na svoj podršci koju nam pružate.